Aynen. Baš šta bude, neka bude Brapo Nugato. Aaaa, ne seri. Njegov auto. Nije ovo njegov auto, buros. Neko mi je čudan od nazad, mislio sam da je lepše, brate. Lepše mi izgleda u videu. Nugato. Znači, da je novi auto. Šiš, kakav video, moram ja da snimam ovako jeben video, ljudi, za auto. Baš sam snimao neke klošarske do sad. Moram ovako jedan pored mora, razumeš, ovog našeg srpskog što imamo ovde. Dunav. Vidi ovo. Wow. Ovo ne znam da radim. Ovo ne znam da radim. Ali ne bi ni radio sad, stavio sam nove gume. Ovo viš i one nove felne, a vidi kako su dobre. Vidi ove koliko su sranje. I onda imaš ove, brati. Odnosno, tu su iste samo ofarbane, jel tako? Oni samo ofarbo felne, ako se ne varam. Ili je stavio veći. Meni izgleda da je stavio možda veći. Ili je stavio veći ili ovaj nekako bliže snimio. Gleda kako izgleda jebeno. Od nazad mi je onako. Ali od napred je auto. I unutra. Seks, seks, seks. Seks. A ne znam što ne snimao više Mercedesa toliko, brate. Taj Mercedes mu isto prelep. Neki malo veći step up za mene nakon svih oni 2.0 dizela. Brate, pogledaj mečkica kakva mu je. Meni je mečkica lepša, iskreno, brate. Ja bi više snimao s mečkom. Unutra je 3.0 dizelski motor, automatski mijenjaš sa 8 brzina. Ali dobro, ovo je jači auto. Na 8 brzina je uopće. Odmah na prvu ruku mi sidla crna boja, pošto je Mercedes bijel i prethodni BMW je bio bijel, taj sam rekao sljedeći auto mora biti crn stoš. Stavljam devil. Tako da, ovaj auto imao dosta krom detalja, ali sve je stavljeno već u crno, tako da neću ima nešto previše posla, ali svakako oprema. A lepo izgleda unutra, brate, znaš, ono ima i taj interior light i ima digitalan ovaj kurac napred. Ovaj ekran nije onaj mali prdavi neki, brate, nego je baš ono velik. Baš lep auto. Nakon F30 mi je oprema iznutra postala jako bitna. Mnogo lepši nego oni prethodni BMW koji ima. Pošto F30 je unutra bio baš gol i to mi je bilo jako smetalo, taj ja sam nakon F30 gledao da auto unutra je to nešto. Vidi ovo, seks. Samo ovo što sija crveno mi je nekako, izgleda mi čip, ne znam kako da vam objasnim. Kada ovako sija crveno, ovo dugmići kad sijaju crveno izgleda mi čip. To bi ono bilo do jaja da možda promeni nekako boju, ali mislim da ne može. To ne možeš promijeniti i ti ima dobru opremu, jer je to nešto što ne možeš promijeniti i this car has an awesome oprema. Nabrojat ću neke sitnice kao što su head up display, Alcantara sjedala, Bowers & Wilkins zvučnici, stavljeni su Alpina satovi. Iznutra je cijeli u emu, tako da neće biti zajebanci što se tiče crnog neba i emovog volana, tako da to je već spremno. I naravno je sve te asiste. Neka svija kako hoće, samo mi daj ta auto, bukvalno. Ne, mnogo lepa auto, brate. Vidi ga. Baš je lepa, brate. Znaš šta možda mu uradi, da bude full black? Ovaj znak ovde. Da napravi mat crno. Da bude. Da bude matiran crn ovaj znak BMW. Seks. Ako je već radi ono full black, da bude sve u crnom, buraz. To i radi, ne seri. To i treba da uradi, to mora da uradi. To i mora da uradi, buraz. Znaš kako će to dobro da izgleda onda. Mislim, ja nisam veliki fan ono full blackout auta, ali brate, da izgleda dobro izgleda. Gdje si, Zeko?